Dobro vam večer u Otvorenom. Jesu li lokalni izbori početak političkih promjena u Hrvatskoj? Koliko svojim učinkom trebaju biti zadovoljne vodeće stranke HDZ i SDP? Hoće li nove političke opcije opravdati povjerenje birača? Što će pokazati prebrojavanje listića u Istri? Naši gosti večeras. Branko Bačić, HDZ. Baniće. Zlatko Komadina, SDP. Dobro večer. Igor Peternel, Domovinski pokret. Dobro večer. Sandra Benčić, Možemo. Dobro večer. Tulio Demetlika, IDS. Dobro večer. Puno je zanimljivih ishoda bilo na ovim izborima. Nemoguće ih naravno sve sažeti u nekoliko minuta. Evo onih najzanimljivijih trenutaka koje je pripremila Nataša Ban. Prije 23 godine, kad je imao 16, Tomislav Tomašević počeo je kampanju protiv odlaganja otpada u Savu. Jučer je na pozornicu došao kao novi zagrebački gradonačelnik. Građane je pozvao na zajedništvo i strpljenje. Jer nas čeka velik posao i sve promjene koje su ispred nas neće biti niti brze, niti jednostavne. Ali zajedno možemo ostvariti sve potencijale ovog grada. Zajedno možemo učiniti ovaj grad boljim mjestom za sve, a ne samo za odabrane. Osvojio je gotovo 200.000 glasova, više nego što je Milan Bandić ikad dobio. S 93.000 glasova manje, Miroslav Škoro mogao je samo priznati poraz i čestitati. Na ovoj našoj političkoj sceni definitivno predstavljamo jedno svjetlo na sceni demokršćanstva i konzervatizma. Mi nismo kontaminirani. Zagreb je napravio najveći zaokret u zemlji. Predsjednik platformi Možemo poručuje, slušajte građane. Na 65% ljudi je glasalo za jednu opciju koja je vrlo liberalna, koja nije, kako da kažem, nije pučka. Dakle, tu ima dosta vrijednosti koje su možda bliže meni nego nekakvom prosjeku, a neke nisu ni meni potpuno jasne. Jer neke od njihovih ideja su eksperimentalne iza Kopenhagena. Četiri najveća grada sad imaju novo vodstvo. U Splitu HDZ nije dobio ni drugi mandat, ni drugog po redu gradonačelnika. Ivica Puljak svjestan je velikog posla koji slijedi. Ali mi nikad nećemo napraviti neku grešku zato što želimo nešto za sebe i za svoje interese. Ako i bude neka od grešaka, to će biti isključivo greška jer smo se zaista i uvijek ćemo se boriti i zalagati za javne, za javno dobro ispred osobnog. U Osijeku torta, HDZ slavi, prvi put imaju gradonačelnika. Ivan Radić kreće od borbe s komarcima pa nadalje. Rješavanje problema komaraca što moramo čim prije krenuti jer je samo pitanje dana kada će nam zazujati. Tu je, evo, Copacabana se radi Dravska obala, krenuti u projektiranje osječkog kupališta. Vjerujem da će Osijekom upravljati svojom glavom, a ne tek kao produžena ruka Andreja Plenkovića. Pa ako hoćete i Brisela i Zagreba. SDP je zadržao Rijeku. Marko Filipović kao dugogodišnji Obersnelov zamjenik postavio je prioritete. Dva nova vrtića, 1000 novih stanova i otvaranje rijeke moru. To su prvi koraci koje ću odraditi kao gradonačelnik. Predsjednik HDZ-a i vlade ocijenio je da je pobjeda HDZ-a kolosalna. Vidim da su ovi iz Možemo počeli malo parafrazirati, prepisivati moju poruku iz 2016. kad sam rekao mijenjamo HDZ da bi mijenjali Hrvatsku, oni mijenjaju Zagreb da bi mijenjali Hrvatsku, valjda imaju nešto protiv Hrvatske u kojoj smo uspjeli spriječiti socijalnu frakturu. Još nikad, rekao je, HDZ nije dobio 15 županija. No gubitak Šibensko-kninske bio je udarac jer taju je stranka vodila otkad je Hrvatske. Župan postaje dosadašnji kninski gradonačelnik Marko Jelić. Konačni cilj je prije svega ustrojena i uređena županija koja prema svima postupa jednako, u kojoj su ljudi slobodni i iz te slobode kreativni i onda vam cijelo društvo raste. Mnoštvo je bilo iznenađenja za Radimira Čačića koji nije zadržao mjesto župana, te Ivana Čehoka koji se oprašta s gradonačelničkom pozicijom bila su neugodna. Ako HDZ bude poštivao naše programske odrednice koje su ušle u program vlade, a primarno je to brza pruga i još neki drugi projekti, mi nemamo nikakav problem sa njima. Ako ne, isto tako nemamo problem da milimo. Hvala, doviđenja. Varaždinsku županiju preuzima HDZ, a grad Varaždin SDP. Od Darka Milinovića i njegove stranke Lipo, HDZ je uspio vratiti jednu od najsiromašnijih županija, Ličko-senjsku.
Za 4 godine ja vidim Ličko-senjsku županiju kao jednu stabilnu županiju koja će u stvari biti na oba dvije noge na zemlji, kako bi se reklo narodski. Most je najbolji rezultat ostvario u Sinju, gdje je gradonačelnik postaje Miro Bulj. Dramatična je bila izborna večer u Istri i velik udarac za neupitnog vladara IDS. Izgubili su Pulu, Pazin, Buzet i Vodnjan. Zasigurno ćemo biti drugačije od prethodne vlasti. Očekujemo konstruktivnu kritiku i nećemo biti zatvoreni. IDS je za 4 godine izgubio 30.000 glasova. Građani su rekli svoje. Ja ću svoj mandat kao predsjednik stranke staviti na raspolaganje mom predsjedništvu. Sam je Miletić postao istarski župan sa samo 54 glasa prednosti ispred SDP-ova kandidata. S obzirom na preko 2000 nevažećih glasova, tražit ćemo uvid u nevažeće glasačke listiće i tražit prebrojavanje. Od Pule, preko Zagreba, Splita, Varaždina do Korčule, birači su rekli ne korupciji, ne klijentelizmu, ne nepotizmu. Pokazali su još nešto, neveliko ali primjetno povećanje broja žena na gradonačelničkim pozicijama. Umjesto 13, bit će 17 gradonačelnica. Primjerice u Samoboru, gdje kandidat Kreše Beljaka nije uspio izboriti mandat. Samobor prelazi u ruke Petre Škrobot iz stranke Fokus. Ta mladost, mlada energija, mladi tim ljudi koji nudi jednu novu viziju i novi pogled na rješavanje problema. Korčula i Slunj prvi put u povijesti na čelu imaju ženu. A najmlađa od svih je općinska načelnica Lara Samošćanec iz Đelekovca u Koprivničko-križevačkoj županiji. Ima 22 godine i studentica je politologije. Prema podacima portala Gradonačelnik.hr, nezavisni kandidati pobijedili su u 31 gradu, što je 10 više nego na proteklim izborima. Političke stranke morat će promijeniti taktiku. Jesu li ovi izbori početak političkih promjena u Hrvatskoj? To je pitanje koje postavljam na Facebook stranici Otvorenoga. Komentirajte dio vaših komentara, kao i obično objavit ćemo kasnije u emisiji. Gospođo Benčić, gotovo 200.000 glasova, najviše ikad, i neizmjerna odgovornost. Birači očekuju jako puno. Kako ćete ispuniti njihova očekivanja? Pa, kao što smo i najavljivali u kampanji, mi smo vrlo jasno komunicirali svakodnevno rješenja koje nudimo za ključne probleme u gradu Zagrebu. Dakle, odmah sada startamo nakon primopredaje vlasti sa financijskom revizijom poslovanja u gradu i u holdingu, isto tako sa analizom štetnih ugovora, u prvom redu onih koji su najveći po vrijednosti. Isto tako krećemo u rekonstrukciju gradske uprave i smanjenje broja gradskih ureda. I ono što je najvažnije zapravo svima, da krećemo zapravo uspostaviti napokon sustav pomoći građanima oko obnove grada nakon potresa, što nažalost, kao što vidimo, već godinu i nekoliko mjeseci se ne događa niti od strane vlasti, dakle vlade Andreja Plenkovića, niti od strane Fonda za obnovu, niti se događalo od strane dosadašnje gradske uprave. Ono što ćemo prvo naravno napraviti je da ćemo osigurati mobilne timove i gradski ured za obnovu koji će građanima izravno sam pomagati i raditi na dokumentaciji koju oni moraju dati Fondu za obnovu kako bi se taj proces ubrzao, ali isto tako krenut ćemo i sa financiranjem projektne dokumentacije ljudima, jer je projektna dokumentacija mnogima velika zapreka zapravo za dobivanje pomoći iz Fonda za obnovu. Jednako tako važno je i korištenje Fonda solidarnosti. Naime, vi znate da smo mi dobili sredstva od Europske unije za obnovu nakon potresa, da se ta sredstva još uvijek ne distribuiraju. I na nama je veliki zadatak da što prije pripremimo projektnu dokumentaciju za obnovu škola i vrtića, ali isto tako druge obrazovne i zdravstvene infrastrukture na području grada, kako bi bili sigurni da će se ti poslovi ugovoriti do roka. Taj rok je 6. mjesec sljedeće godine. Jako veliki izazov. Gospodine Bačiću, predsjednik HDZ Andrej Plenković rekao je da je HDZ ostvario kolosalnu pobjedu. Je li to pravi epitet za vaše rezultate? Pa ja mislim da je predsjednik stranke i vlade dao pravilnu procjenu i ocjenu ovih lokalnih izbora. Naime, mi možemo govoriti o dojmu da li smo mogli više ili smo mogli manje. Ali rezultati izbora prema kojima smo osvojili 75% županija, dakle 15 od 20 županija, osvojili smo 55 gradova, što je 45% svih gradova u Hrvatskoj. Osvojili smo 197 općina, što je opet 45% svih
općina u Hrvatskoj. Ja mislim da je jedino moguće kroz prizmu matematike, točnih podataka, ocijeniti da li jest i u kolikoj mjeri apsolutna pobjeda Hrvatske demokratske zajednice na ovim izborima. Ja tvrdim da je, jer samo na takav omjer način mogu... Omjer kvantitete i kvalitete, odnosno velikih onih nekih ključnih pozicija. Pa ako hoćete i to, dakle, sad govorimo o županijama, od 30 velikih gradova u Hrvatskoj, ako ćemo govoriti na taj način, HDZ su i 15 velikih gradova, svaki drugi veliki grad u Hrvatskoj. To su podaci koji za mene dovoljno govore. Ja njih promatram kroz prizmu kvalitetnih programa i naših kandidata na razine jedinica lokalne samouprave, ali s druge strane, ove izbore doživljavam i kao potvrdu rada vlade. Jer kada se mjeri rejting političkih stranaka na ovim izborima, ja ih uvijek mjerim i promatram kroz rezultate koje pojedine liste postižu za županijske skupštine, s obzirom da su to najveće jedinice kroz koje možemo promatrati uspjeh političke stranke. Hrvatska demokratska zajednica na tim izborima kroz vodeći računa o svim županijskim skupštinama u Hrvatskoj su za 30%. Dakle, to je otprilike onaj rejting kojega mi u Hrvatskoj imamo kao stranka. Ali vlada onda lakše surađuje sa onim sredinama gdje je HDZ na vlasti? Ne, vlada se zalaže za ravnomjeran regionalni razvoj i partner je svim jedinicama lokalne samouprave. Ja mislim da će i župan Komadina potvrditi da je vlada stalno u jednom trajnom partnerstvu sa županijama, sa gradovima i općinama i kroz to partnerstvo pokušavamo riješiti vitalne projekte, probleme, izazove koje se pojavljuju na razini jedinica lokalne samouprave u njihovom razvoju i demografskoj obnovi i inače životu u tim jedinicama lokalne samouprave. I baš zbog takvog rada vlade ja promatram i rezultate ovih izbora, jasno da su oni visoko personalizirani i da je vrlo važno tko je kandidat, pa kroz taj dio koji se odnosi na kandidate i rad stranke, pa onda jasno i vlade, je rezultat upravo ovako sjajan rezultat Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Komadina, sačuvali ste Rijeku i na gradonačelničkoj i na županskoj razini. Je li to dovoljno da SDP bude zadovoljan? Pa svakako da je dovoljno. Mislim, ja sam malo greškom došao u ovoj emisiji. Meni su rekli da će biti župan u emisiji, da će biti tema nešto drugo, ali vidim da je tema međusobna politička ove stvari. Gledajte, HDZ nema što biti zadovoljeno. Četiri velika grada, osvojili su samo jedan, je li tako? Prema tome ne vidim ja tu neku kolosalnu pobjedu, kako je to rekao gospodin Plenković. A ovo što se radi o tome da stižu i novi ljudi, po meni je to rezultat direktnih izbora. Znači, biraju se ljudi, ne biraju se više stranke. Na listama se biraju stranke ili tako dalje. Znači, bira se osoba. I ako pezaš, što bi rekli kod nas, ako vrijediš, ćete izabrati. Prema tome ništa se tu spektakularno ne događa, nego se rakurs građana promijenio prema izborima. Uh-huh. A ovo što se govori da se ulaže... Onda velike stranke Bačić, nemaju adekvatne ljude ako ih toliko nagrizaju neke druge opcije. Samo da kažem ovo za ulaganja. Kod nas uložili država oko 3 milijarde kuna u velike strateške državne projekte. I onda su govorili u kampanji što bi birali mene ili gospodina Filipovića kad smo mi uložili novce. Pa šta bi država trebala raditi nego ulagati novce i to novci građana, novci Europske unije u one kvalitetne projekte koje imamo. Ne kupuje se naklonost birača davanje novaca. Dobro. Gospodine Peternel, gospodin Škoro bio je kandidat za predsjednika, bio je kandidat za premijera, bio je kandidat za gradonačelnika Zagreba. Nigdje nije prošao. Što sad za vašu stranku? Pa gledajte, gospodin Škoro je i domovinski pokret, znači osnovao domovinski pokret prije 14 mjeseci. On je sudjelovao prije toga na predsjedničkim izborima. Dobio je ogroman broj glasova. Praktički je bio tu pred drugim krugom. Nakon toga se prišlo osnivanju stranke. Uspio je nakon samo par mjeseci osigurati 16 mandata u Hrvatskom saboru. Došli su lokalni izbori. U vrlo teškim okolnostima organizirali smo stranku. Svi oni koji su organizirali stranku na terenu, podružnice pa sve do zadnjeg kapilara, znaju koliko je to teško, pogotovo u ovoj korona krizi. To je bilo praktički nemoguće. Uspjeli smo i došli smo do lokalnih izbora. Na lokalnim izborima gospodin Škoro je ušao u drugi krug. Imate tri najveća grada u Hrvatskoj, tri finala. Domovinski pokret ima dva finala. Ne znam, HDZ ima dva finala. Možemo jedan, SDP kako nijedan. Kako jedan, imamo dva. Dobro. I dva smo dobili. Jeste, je ja govorim o Splitu, o Zagrebu. O Zagrebu, okay. Da, govorim o Zagrebu, Splitu i Osijeku. Dobio je gospodin Škoro, praktički premašio je broj glasova koje je dobio na predsjedničkim izborima, preko 100.000 glasova. Pozicionirali smo se kao jedina opcija koja
je antipod platformi Možemo u gradu Zagrebu. Osvojili smo Vukovar, koji je vrlo važan grad za HDZ. Osvojili smo Slatinu, osvojili smo Županju. Za par glasova nam je pobjegao Zaprešić. Vrlo važan čimbenik smo za formiranje vlasti u Splitskoj županiji. Imamo skoro 500 vijećnika na nivou Republike Hrvatske i jako, jako smo zadovoljni. Koristim ovu priliku da se zahvalim svim onim članovima, simpatizerima, volonterima koji su nam pomogli u ovim izborima i naposebno, naravno, biračima koji su za nas glasali. Moram ispraviti krivi navod, pa koliko ja znam, igrali smo mi tri finala. Igrali smo u Rijeci finale i dobili, igrali smo u Županiji. Ja sam samo stavio ove tri u redu, možete pa, to interpretirati ste, kako... Igrali smo u Splitsko-dalmatinskoj Županiji, tako? Gospodine Demetlika, što se događa sa IDS-om? Prilično ste posrnuli, izgubili ste Pulu, izgubili ste Vodnjan, Buzet, Pazin, skoro je pa i Županiju, to ćemo još vidjeti kako će se odviti. Što se događa? Činjenica je da, evo, izbori su završili, rezultati su takvi kakvi jesu. Nećemo stavljati glavu u pijesak. U Istri se desilo veliko iznenađenje, pogotovo što ste sami rekli oko Pule, oko Pazina. Neke gubitke nisu nas iznenadili, međutim, treba reći da IDS je još uvijek najstabilnija i najjača stranka u Istarskoj županiji. Za razliku od svih kolega ovdje, mi smo jedina regionalna stranka i djelujemo u Primorsko-goranskoj županiji i u Istarskoj. Niko ne spominje za rezultate koje smo evo zajedno sa našim partnerima SDP-om, senjorom partnerom u Primorsko-goranskoj županiji, gdje isto tako participiramo i u županiji kao u Rijeci, Cresu, u Opatiji dali podršku. I u Istri sigurno ne govorimo o onim pobjedama koje smo ostvarili odmah u prvom krugu. Moramo reći da čaša može biti polupuna ili poluprazna. Često se sada govori o polupraznoj čaši. Ja želim govoriti o onoj polupunoj. Rovinj, Labin, Poreč, Buje, Novigrad, Istarska županija, imamo i većinu u gradskim vijećima. Ja ću reći i za Pulu. Znači, ali stavimo na vagu da od 10 gradova kojima smo osvojili vlast i upravljat ćemo u naredne 4 godine, su 5 gradova. Dok u ostalih 5 gradova, Umag je ostao i dalje pod ingerencijom, recimo, gospodina Basanezea iz SDP-a, dok u Puli je pobjedio nezavisni, samo moramo reći da taj nezavisni ima samo 4 vijećnika, dok IDS je osvojio 8 vijećnika. I ako usporedimo sve stranke koje su ušle u gradsko vijeće Pule, Možemo sa 4 vijećnika, SDP sa 3, HDZ sa 2 vijećnika. I vi ako usporedite omjere IDS-a i ostalih partnera, Domovinskog pokreta nema u Istri, ne? Mosta niti nema. Znači, ove stranke, kad podijelimo, onda vidimo da je to omjer 1:2, 1:4. Prebacujete onda krivicu na kandidatkinju, na gospođu Puh-Belčić? Ne prebacujemo. Krivica je, može ih biti više. To ćemo mi u stranci sigurno izanalizirati, kao i svaki puta. I činjenica je da se određene promjene, kako ste i najavili u emisiji, dešavaju ne samo u Istri, nego u Hrvatskoj, ali i globalno, ako gledamo Europu. Pušu neki novi vjetrovi, neki novi trendovi i sigurno IDS kao najjača istarska stranka postavila je ljestvicu visoko. Naši građani od IDS-a normalno da očekuju puno i možda u nekim sredinama gdje smo i očekivali loši rezultat, ovisilo je o samih kandidatima. U ovom slučaju sigurno nije to Elena Puh-Belčić i Renato Kručić u Pazinu. Gospodine Komadina, SDP traži prebrojavanje listića za Istarsku županiju. Sumnjate u izbornu prijevaru? Pa gledajte, previše listića nevažećih. To je velik broj, negdje između 2.000 i 3.000. Neka se prebroja, neka se utvrdi istina. Ali još drugo želim reći, jer kad govorite tko je pobjedio, tko je izgubio na izborima. Kad gledamo, zapravo IDS je relativno gledajući ipak gubitnik izbora, s obzirom na što je imao. Uvijek se uspoređujete što ste imali, a što imate. HDZ je također gubitnik. Imaju napukline u Slavoniji od Mosta, imaju napukline od nezavisnih u Dalmaciji. Tamo gdje su stasali, tamo se počinju i urušavati. SDP napravio dobar rezultat. Nije ni izgubio, ni dobio. Mi ono što smo imali smo sačuvali, još smo malo podigli. Znači, uspoređujete se s onim što imate i što ste imali.
E sad ga bi se uspoređivali međusobno s HDZ-om. Naravno da imaju 15 županija, imali su i prije 13 ili 14. Koliko ste imali? Kada? U prošlom mandatu. 13 smo imali županija. E. Tako da kad gledate plavu kartu Hrvatske, mislite da je to snaga HDZ-a, ali u stvari se vidi da se počinje rastakati. Ali ja bi gospodinu Komadinu upitao, koliko je nevažećih listića bilo u Primorsko-goranskoj županiji? Ja mislim da kažem, ne znam, na koje izbore mislite? Na Primorsko-goranskoj županiju konkretno i na grad Rijeku, možete reći postotke. Ja sam imao 12-13 hiljada razlike gospodina Kapelija. Ne, ne, ostalo, nema dobio veze, sam koliko, ako se vežete već kao na nevažeće listiće, ja ću vam reći ne, da je prevelik broj. U Varaždinu gdje ste isto osvojili vlast, kažem ja da ste vi varali, 7%, ne, ja ću reći da to je se stvara jedna čak histerija, jer ja znam da je mala razlika između kolege Ferića i Borisa Miletića, da je to 54 glasa. Da je to, kako je izjavio kolega Ferić, Pirova pobjeda, ali da bi slučajno bilo njegova pobjeda, onda bi to bila velika pobjeda. Pobjeda je pobjeda. Ja samo želim reći da se radi pritisak na tijela izbornih povjerenstava za koji su odgovorni za provođenje izbornog procesa i da mi iz IDS-a vjerujemo u ta tijela, a problem je onih koji izgube da imaju pravo da se ljute. Slažem se, ali na vama je da dokažete da je stvar čista, ne, to je vašem izboru. Ne, nemo mi što dokazati. Odnosno povjerenstvo. Kako mogu, ako se mogu uključiti. Samo, evo gospodine Demetlika, znači vi ste sigurni da je sve apsolutno ispravno. Svih oko 2000 nevažećih. Ja vjerujem izbornim povjerenstvima. Znači, izborno povjerenstvo po biračkim odborima nikad nije bilo nikakvih problema ni u prvom krugu, ni u drugom. U Loborici je bilo ponovljeno jer, ne znam, bio je neki listić ovoga više. To je i izborno povjerenstvo koje je sastavljeno, znamo od kojih članova. I nakon potpisivanja zapisnika gdje su prisutni svi članovi od predsjednika izbornog povjerenstva, od predstavnika koji su nezavisni i stranaka iz pozicije i opozicije, normalno je da izborno povjerenstvo je to koje je odgovorno za provođenje izbornog procesa. Gospodine Bačić, slušamo vas. Malo bi se osvrnuo. Dakle, mi se još uvijek 24 sata nakon zaključenja birališta pitamo koji je izborni pobjednik. Evo, ovdje su moji poštovani kolege, njih četvoro koji predstavljaju političke stranke, nemaju trećinu izbornih, svi zajedno trećinu izbornih jedinica Hrvatske demokratske zajednice. Trećinu jedinica lokalne samouprave. Ako je još nakon toga potrebno objašnjavati, ja ću dodatno objasniti. Dakle, kolega Komadina je rekao da smo izgubili Split. Mi smo, točno je tako, Split nismo pobjedili, smo zato pobjedili u Osijeku. Tek, bilo je interesantno. A tek što je na Korčuli, recite mi, odakle ste vi? Dakle, da, na Korčuli nisam zadovoljan rezultatima. A recite građanima, koliko ste dobili na Korčuli grada? Ja sam, moja lista je apsolutni pobjednik na Korčuli i župan je pobjedio uvjerljivo na Korčuli i mi smo, ja odgovaram za svoju županijsku izbornu, za svoju županijski odbor gdje smo osvojili 70% svih jedinica lokalne samouprave i župana i većinu županijske skupštine. Ja mislim da je to sjajan rezultat i da je malo takvih županijskih organizacija iz bilo koje stranke u gdje je ta županijska organizacija Hrvatske demokratske zajednice osvojila. Ako samo ću završiti, gospodine Bačiću. Dakle, kad govorimo o uspjesima, uspjeh je nakon 20 godina pobijediti u Varaždinskoj županiji, pobijediti u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, pobijediti u brojnim gradovima i općinama u Hrvatskoj. To nije jednostavno i to iz ciklusa u ciklus, uporno ponavljati. Svi su digli ruku na to vaše izjave. Ne možete uspoređivati Zagreb sa jednom općinom. Zagreb sam nosi 900.000 građana. Rijeka nosi 300.000. Split nosi 300.000. Biračkim tijelom, gledajući, pola je oporbeno, da tako kaže, a pola je HDZ. Vi ste zaboravili da postoje i županije. Pa postoje. Koje su također velika biračka tijela i tamo smo pobijedili. Ali s druge strane, od 30 velikih gradova smo osvojili 15. Dakle, nisu to male općine. 30 najvećih gradova. Hvala vam, gospodine Bačiću. Idemo, gospođu Bačiću. Ne, mislim, moramo se gledateljima ispričati. Mislim, ova rasprava je potpuno bespredmetna. Mislim, ja znam da se dečki vole uspoređivati, ali šta je ovo? Ko je dobio ovdje više? Koliko više ljudi? Županija, jedinica. Pa pitanje je šta su građani dobili? Šta su građani dobili ovim lokalnim izborima? I građani su ovaj puta dobili puno. Jer su dobili nadu i dobili su mogućnost da je promjena moguća. I o tome trebamo razgovarati. Jer ne razgovaramo o tome šta ste imali prije, šta imate sad. Nego razgovaramo o tome
Šta pokazuju trendovi ovih lokalnih izbora? Trendovi pokazuju da je, evo, nakon 31. godine državnosti, da su građani počeli vjerovati u mogućnost promjene i da su počeli vjerovati u to da je klijentelistički i koruptivni model koji imamo u velikoj većini jedinica lokalne i regionalne samouprave diljem Hrvatske, da ga je moguće srušiti. Ja ću vam dati primjer. Ne samo grada Zagreba. Evo, Pazin. U prvom krugu naša kandidatkinja, koja je zaista čestita jer je odradila velik posao sa cijelim svojim ekipom tamo, je imala manju prednost za ulazak u drugi krug. Dakle, vaš kandidat je gotovo pa prošao već u prvom krugu. Međutim, 47. kada su građani vidjeli, kada su vidjeli da je moguće da se promjena dogodi, nakon dugog, dugog niza godina, tada su izašli na birališta i u većem broju i izabrali su promjenu. Dakle, dovoljno je, kada razgovaramo o ovim lokalnim izborima, da su nastale pukotine, nastale su u Zagrebu, nastale su u Istri, nastale su u Splitu, koje će se sada početi samo širiti. Samo kod nas nisu nastale. Koje će se početi širiti i koje će stvoriti zapravo mogućnost da na sljedećim parlamentarnim izborima... Vjerujete da će ovaj val otići sve do parlamentarnih? Tako je, ja mislim da hoće. Ne. Jer ono što ja mislim da će se dogoditi do sljedećih parlamentarnih izbora je da će se ljudi početi organizirati i da će ljudi vjerovati da je ta promjena moguća. I ako oni, kandidati, kandidatkinje, koji su dobili veliko povjerenje, poput nas u Zagrebu, dobro odrade svoj posao, tada će građani vidjeti ne samo da je promjena moguća, nego da je bolji život u Hrvatskoj moguć. I to je poruka. Ja bih samo dodao. Gospodin Peternel čeka dugo reći. Jednu rečenicu. Samo ću jednu rečenicu. Dakle, vi govorite o promjenama koje su rezultat po vama ovih izbora i govorite o nekom novom valu. U petoj godini vlade Hrvatske demokratske zajednice, u petoj godini događaju se lokalni izbori na kojima Hrvatska demokratska zajednica ostvaruje sjajan rezultat. Apsolutno pobjeđuje. I sad mi trebali biti u defanzivi, govoriti kako su hrvatski građani nezadovoljni, a plebiscitarno su se gotovo izrazili prema pobjedniku ovih izbora. Ako je tome tako, recite nam zašto vam je premijer tako nervozan. Danas je imao jedan vrlo neobičan ispad pred medijima, napad i na oporbene stranke i na medije. On je danas govorio o nejednakom tretmanu. Šta mu se točno događa ako je tako zadovoljni pobjed? On je danas govorio o nejednakom tretmanu pojedinih dužnosnika, pojedinih stranaka, prije svega Hrvatske demokratske zajednice, primjerice i vaših dužnosnika u medijima. Na to se osvrnuo. Ali time je samo htio reći da usprkos takvom, dakle, tretmanu HDZ je nema Hrvatska dobar demokratska zajednica uvjerljivo pobjeđuje. Vi ste 20 pobjeđuje. Minuta svakog dnevnika, ste samo vi. Par minuta, moram. Gospodin Peternel čeka svoj reći. Gospodine Peternel, vi se da smatrate dijelom promjena ili dijelom establishmenta ili kojim dijelom? Pa evo kad gospodin Bači se... Dakle, činjenica je da građani žele promjene, to uopće nije sporno. Činjenica je da je gospodin Bačić može interpretirati rezultate HDZ-a kao uspješne i to mu ja ne sporim. Međutim, ono što ga treba zabrinjavati su rezultati, posebno u gradovima poput Zagreba i Splita, gdje njihov kandidat nije ušao u drugi krug, nije bio zapravo ni konkurentan za drugi krug, radi se o vrlo, vrlo slabom kandidatu. Gospodin Mihanović je također u Splitu izgubio to finale. Ono što s čim se ja slažem, a to je da tretman, pogotovo platforme Možemo u Zagrebu, medijski tretman je bio upravo skandalozan. Tu se nije radilo o poštenoj utakmici. Vi ste godinu dana imali nadmetanje, pogotovo je to kulminiralo u zadnjim mjesecima, u natjecanju, pogotovo na komercijalnim televizijama, gdje su se urednici natjecali sa takozvanim neovisnim analitičarima koji su zapravo direktno povezani sa platformom Možemo i njihovim suborcima u civilnom društvu, o tome ko će više braniti i glorificirati pojedine prvake platforme Možemo. I jednostavno to je već došlo do jednog oblika perverzije. A kulminiralo je zadnja tri dana izbora, pogotovo sa RTL-om i gospodinom profesorom Lalićem. Kolege nisu ovdje da se brane, dakle, mogu samo govoriti u ime HRT-a da su svi imali jednak položaj. Tu nije bilo ništa sporno. Dakle, te ljude se guralo zadnjih šest mjeseci i otvarao se prostor i svaka
svaki rezultat, osim ove pobjede koja je tu bila, bio bi zapravo svojevrsno čudo. Ko što kažem, HRT je dao svima istu priliku. Moram replicirati, gospođo Benčić, ne vidim zašto je a priori promjena dobra. Po čemu je po definiciji svaka promjena dobra? Evo, ja sam slučaj da su glasali ljudi za mene i nisu me promijenili. Modela upravljanja. Što će reći da su zadovoljni sa mnom. Ali kroz promjene modela upravljanja se za Zagreb mogu složiti. Ali ne možete reći da generalno promjena svuda treba sve promijeniti, samim time će promjena donesti dobro. Vidjet ćemo mi što će promjena donesti. Ja znam da ćete se složiti baš upravljanje ovom našom zemljom u zadnjih 20 godina, to nije dobro. Kolegi Komadini, budiš da rekao za nas da smo izborni gubitnici. Vi gledate stranu SDP-a, tamo ne trebaju promjene i sve je okej. Ali ja vas pitam u Istri, koliko gradova i općina ste dobili? 5-6 negdje. Ne, 3 općine i 1 grad imate. Dobro, četiri. Možemo ima 1 grad. HDZ ima? 2. 2, odlično. Karojbu i Sveti Petar. Evo, ove godine imate 100% povećanje. Dobro, vi imate više od nas, ali ste dobili manje nego prije. Mi smo na regionalnom nivou. Mi u županiji, Skupština Istarske županije, od 41. Koliko ima SDP? Znači, mi smo jedini na 100% povećanje. Tako je, niste imali ništa, tako je. Znači, postoci su jedno, a rezultat je drugo. Građani Istre su stranci dali maksimalno povjerenje. Ja ne govorim da su to isti rezultati kao i 2017. jer 2017. smo imali najviše. Rekao sam, IDS je postavio jako visoku letvicu. Ali SDP ima 7, HDZ ima 6 i možemo sa partnerima ima 5. A mi 23 sa ISU-om i sa zelenima. Tako da pokrivamo i taj dio sa našim partnerima. Sada govorimo o uspoređima rezultate. Još jedna stvar. Gospođi Benčić, da malo repliciram, da njoj kažem da ćete sigurno kad primo predaju napravite, čini mi se u ponedjeljak ili u petak, sa kolegom Kručićem, da ćete imati puno manje problema nego što ih imate u Zagrebu. I da ćete naići na ono što ste rekli. Imat ćete priliku vidjeti i možda naučiti kako se vodi jedna uprava, jer ćete naslijediti kadrove koji su profesionalci, a očekujem da kad se budemo opet našli u nekoj takvoj emisiji, da kažete da li kad su vaši preuzeli upravljanje gradom Pazina, da li su našli korupciju, nepotizam i sve za ono što ste malo prije optužili lokalne i regionalne vlasti. Ja vam od srca želim, jer smo ista, recimo, politička opredjeljenost, lijevi centar. Da, vi imate samo korumpiranost i nepotizam, korupciju u vašim programima. Ali sada, kad budete preuzeli i osjetili mogućnost vođenja nekih jedinica lokalne samouprave i kad budete ušli u probleme, nakon prvog, drugog mandata, vjerujte mi, da će se naći neke nove stranke koje će vama reći da ste korumpirani. Hvala lijepa, gospodine Bačiću. Ipak je činjenica da nezavisnih kandidata onako poprilično ima, da su uzeli vama Šibensko-kninsku županiju, uzeli su vam neke općine gdje ste bili neprikosnoveni, primjerice Škabrnju ili Jasenica u Zadarskoj županiji. Ili vas ipak nagrizaju to neke nove opcije? Pa ja bih se složio da su izbori unutar jedinica lokalne samouprave, odnosno lokalni izbori, često puta visoko personalizirani. I postoje... Onda znači da ste izabrali krive kandidate? Ne, diljem Hrvatske, kad obnašate vlast u preko 250 jedinica lokalne samouprave, ne može se svi mandati proći, a da ne bude određenih problema, da građani ne budu nezadovoljni. I onda... Jasno da dolaze tamo loši rezultati, ali isto tako to kompenzirate na nekom drugom mjestu gdje vi preuzimate, gdje vaši kandidati pobjeđuju. Kad govorimo o Zagrebu, o našem rezultatu u Zagrebu, Hrvatska demokratska zajednica nije obnašala vlast u Zagrebu od 2000. godine. Mi smo u Splitu, od kada je ovakav neposredan izbor, samo 2017. imali. U Osijeku nismo imali... Od 90. od uspostave Hrvatske nismo imali gradonačelnika, sad smo pobjedili. Prema tome,
ne može se jednostavno gledati rezultate izbora u Hrvatskoj. Svaka jedinica lokalne samouprave je sama za sebe, ali u svakom slučaju, ako govorimo o pobjedniku izbora, čini mi se da tu tema večeras ove naše... Početak je bio o promjenama, je li se događaju promjene? Ali mislim da ja ne znam kojim bi drugim pristupom mogao mjeriti izborni rezultat osim brojem jedinica lokalne samouprave i županija. I pri tome govorim, stranka taj rezultat postiže u petoj godini vlade suočena sa brojnim izazovima. Sjećate se još od Agrokora, preko problema u brodogradnji, ovom krizom, korona krizom koja je i zdravstvena i gospodarska kriza, mi smo uspjeli radom vlade sačuvati gospodarstvo, sačuvati 700.000 radnika. Stalno spajate vladu i HDZ na lokalnoj razini? Zato što, znate, u demokratskim državama često puta lokalni izbori su preduvjet za izazivanje privremenih parlamentarnih izbora. Da je Hrvatska demokratska zajednica prošla loše na ovim izborima, mi bi sutra u Saboru čuli kako bi oporbeni čelnici tražili da Andrej Plenković da se raspusti Sabor i da se održe izvanredni izbori. Ovakvim rezultatom kojega smo mi postigli, takvih uopće pitanja i propitkivanja nema. I to vam je dovoljan dokaz da je Hrvatska demokratska zajednica... Gospodine Peternel, čuli smo od HDZ-a da kada vi uzburkate malo birače, da onda pomažete ljevici. Da ste pomogli Zoranu Milanoviću i platformi Možemo. Što vi kažete? Pa ne znam kako smo mi to pomogli platformi Možemo. Mi smo nazad možda 10-14 dana od kako je počeo drugi krug bili izloženi brojnim napadima pretežno s lijeve strane, da je naša kampanja prljava, da je preoštra. Meni se naprotiv uopće ne čini. Čak što više, mogu bi reći da je naša kampanja bila edukativna, govorili smo, jednostavno educirali smo birače o čemu se tu radi, iznosili smo brojeve, niko te brojeve nije demantirao. Nastavit ćemo, otvorili smo jednu vrlo vrijednu društvenu temu koja se zapravo nije otvarala posljednjih 20 godina uopće, što je civilno društvo, kamo ide, kako se financira, što je transparentnost financiranja, kako ono treba biti, kako ne smije biti. Mislim da su to normalne, legitimne teme protiv kojih nije bilo argumenata, nego nas se optuživalo za prljavu kampanju, za desničarenje, iako smo zapravo potpuno neideološki i kolega Hasanbegović i ja i gospodin Škoro u tim sučeljavanjima. Vrlo sa neideoloških pozicija smo nastupali, jednostavno smo nabrajali u čemu vidimo probleme i educirali smo birače što je platforma Možemo, da se tu radi o jednoj visoko ideologiziranoj skupini ljudi. Ništa drugo. Doživjeli kao edukativno? Ne, doživjeli smo i zapravo mnogi to tako ocjenjuju kao jednu od najprljavijih kampanja ikada u Hrvatskoj. I reći ću iz vrlo jednostavnih koji su to razlozi. Dakle, mi smo po prvi puta vidjeli ono što smo inače imali prilike vidjeti samo kod Trumpa ili kod Vučića u Srbiji, a to je da se preko razno raznih agencija otvaraju lažni portali, šalju, predstavljaju se lažno anketari, da su agencija koja anketira, a zapravo su tu samo isključivo da blate druge kandidate osim jednog, to je i gospođa Škare Ožbolt utužila. Mi smo se jasno ogradili od toga. Imali smo isto tako situacije kad su se, dakle, na dan izborne šutnje u prvom krugu slale poruke u naše ime, dakle, sa 3 zakupljena broja telefona. HAKOM je također i za ovaj prvi slučaj utvrdio da se radi o brojevima koje je zakupila agencija koja je radila za vas. Međutim, to je bilo još niz drugih stvari, dakle, gdje su se pronosile tolike laže i neistine o nama, dakle, na tim novoniknutim portalima, direktno vezanima uz agenciju koju vode notorna braća Macan, a koja jesu na spisku platnom vaše kampanje. Kao i mnogih drugih, dakle, stranaka. I dakle, to je jasno. Mislim, naravno, to su stvari koje ćemo tražiti neki pravosudni epilog oko toga. I sad pazite, ali pogledajte vi sad o čemu ste radili. Molim vas da dovršim. Da. Dakle, mi smo po prvi puta imali takvu kampanju lažima gdje doslovno ste vi tražili da istina postane laž i laž istina. Ali što građani misle o takvim kampanjama, juče su vam rekli. I ne samo to, zazivali ste referendum. Dobili ste referendum. Upravo o vašem načinu vođenja kampanje. Dakle, tu se radi o sljedećem. Sad smo čuli brojne optužbe, a zapravo sve to skupa što je gospođa Benčić nabrojala je možda 0,01% od čega smo se mi ogradili.
mi smo iznijeli brojne podatke, mi smo iznijeli brojeve na koje se nitko nije referirao. Mi smo problematizirali transparentnost trošenja novaca, javnog novca preko kojeg se određeni lideri unutar civilnog društva brendiraju za politički rad i za prelazak iz parapolitičkog u politički mislite sektor. Na sebe? Nitko ne. Na sebe odlično, da, baš mi je drago da ste to pitanje postavili. Nikada jedne lipe unutar HHO-a nisam primio. Znamo i ko vas je plaćao. Mene nitko nije plaćao i vi to vrlo dobro znate, da mene nitko nije plaćao, da nikad nisam primio jedan honorar. I ko vas je izbacio iz HHO-a, nikad... isto tako. O tome možemo razgovarati, ali vi onda morate razgovarati sa gospodinom Čičkom. Vi govorite meni koji sam danas u politici, a bio sam u Hrvatskom helsinškom odboru i dao sam svoju riječ da nikada nijednu lipu unutar odbora nisam primio. I niste dokazali suprotno jer znate da je to istina. Za razliku od svih vas koji ste godinama primali plaće i honorare unutar civilnog društva. Idemo prema komentarima naših gledatelja. To su hrvatski birači, vaši birači koji su se na vas glasovali jučer. Vidjeli smo kako su glasovali. Idemo vidjeti što misle o tome je li ovo bio pokretač promjena. Ana Maksimović za Zagreb svakako, a to je već iskorak prema boljoj budućnosti. Petar Matanović, ja ili sam daltonista ili ne vidim nikakve promjene osim Zagreba i nekih manjih mjesta. Promjene će biti kad izlaznost bude preko 60%, dotad ništa. Sanja Dundović, nema prave promjene dok se ljudi ne probude iz apatije i izađu na izbore. Premala je izlaznost na izbore, trebalo bi uvesti obavezu glasanja. Makar građani prekrižili glasački listić i to će biti neki znak da ne idemo dobrim putem. Velikim strankama je u interesu apatija, dok su male dobile svoje mjesto pod suncem samo u nekim sredinama. Pitanja je koliko će se održati. Vidjeli smo primjer Živog zida, to je sada možemo. Dragica Grubiša, svakako da jesu velike promjene u Splitu i Zagrebu, puno govore jer ni jedni nisu ni iz SDP-a ni HDZ-a, već novi mladi i obrazovani ljudi. Tomo Ugljarević, lokalni izbori su potpuna suprotnost parlamentarnim izborima. Bandić je na lokalnim izborima imao fenomenalne rezultate, dok je na parlamentarnim imao gotovo nikakve. Tako da to nije nikakav pokazatelj. Ako na lokalnim dobiješ i ništa ne ostvariš u svojoj regiji, na parlamentarnima padaš. Dubravko Pokrovac, realno je očekivati ako Možemo i Domovinski pokret pokriju sve županije da se vrlo blizu većina u Saboru. Iako pobjeda u 15 županija i dalje HDZ drži na prvome mjestu. I zadnji komentar, Leon Dolušić. SDP se sveo na lokalnu stranku, HDZ je dobio dobru opomenu kao i IDS, a stranke poput HNS-a, HSS-a i slične neka dobro razmisle je li njihovo postojanje proračunski prihvatljivo. Također bi se trebalo zapitati je li konačno došlo vrijeme za izmjenu izbornih jedinica te reforme preustroj lokalne samouprave. Eto, tako kažu naši gledatelji, vaši birači. Na kraju smo emisije, idemo prema završnim riječima, gospodine Komadina. Pa pitali ste i tema je ko je pobjednik ovih izbora. Po meni pobjednik svakih, pa i ovih izbora su građani. Naravno da bi volio da izađu u što većem broju. I sami kažu da treba izaći u većem broju. Ja ih pozivam da izađu u većem broju. A što se tiče obnašanja vlasti, znate, najlakše je lagodno biti oporba. Lakše je osvojiti vlast nego i obnašati. Kad se vlast obnaša, tada dolazi do problema. Morate rješavati probleme. S oporbene pozicije je lako lamentirati, da tako kažem. Prema tome, građani su uvijek u pravu, a stranke velike jesu malo u krizi jer nisu otvorile kadrovsku priču kako treba. I često vam ide ono, nećemo ni HDZ, ni SDP, nego neku treću stranu. I tih trećih strana smo već vidjeli poprilično u Hrvatskoj, koje su ko zvijezde repatice. Jer ima dovoljno stranaka establishmenta sadašnjeg državnog u kojoj se može artikulirati svaki politički spektar. Mislim, a mi osnivamo svaki put novu stranku, već imamo jedno, koliko imamo stranaka? 100 i 50. Hvala vam lijepo, gospodine Demetlika. Ja ću otvoreno reći, IDS sigurno nije zadovoljan sa rezultatima koje smo postigli, to smo javno i rekli, međutim znamo da imamo potvrdu od naših građana. Dali su nam jasnu poruku, možemo se izraziti onako sportski, dobili smo možda i žuti karton, ali to će biti samo poticaj da radimo sutra još bolje. A svima onima koji će preuzeti vođenje gradova i općina koje smo izgubili, poručujemo da u IDS-u će imati sigurno korektnog partnera. I ono što je kolegica Benčić rekla, bila je izborna kampanja prljava. Istra je pokazala i ovaj put da smo na jednom drugom nivou, na jednom visokom stupnju civilizacijskom, da se u Istri malo ili nikako koristilo prljave kampanje, a sigurno građani su i prepoznali IDS, zato smo dobili... Mislim da se neki baš nisu složili s tom vašom konstatacijom. To su oni koji su... A nisu sad u studiju, pa ne mogu se pridružiti. To su baš oni koji su po tim lažnim profilima... A onda ipak bilo prljave kampanje. Da, ali ne sa naše strane.
Hvala vam lijepa. Znači, to je došlo iz onih stranaka koje nemaju, jer sad su se pojavile stranke istarski HDZ, istarski SDP, sutra će biti istarski Možemo. A istarski HDZ je na važnom profilu. Da, gospodin Kliman je rekao da je to istarski HDZ, a ja ću reći da u Istri ipak je samo IDS-1. Gospodine Peternel. Složio bi se s gospodinom Komadinom da su zapravo pobjednici građani, oni su izabrali, imaju pravo izabrati, hvala Bogu da imaju pravo, i ono što mi trebamo se svi skupa truditi je da i za sve buduće izbore osiguravamo sve bolje i bolje po najvišim demokratskim standardima uvjete izbora, da građani budu informirani, da jednostavno svi imaju jednak, bar približno jednak tretman u medijima, onim glavnim medijima, i da mogu u normalnim okolnostima iznositi svoje programe i svoje ideje i reklamirati svoje ljude. Da ili ne odgovor, molim vas, biste li digli ruku za neki dobar projekt u Gradskoj skupštini Zagreba uz Možemo? Da ili ne? Ako je projekt dobar, zašto ne bi digli? Gospođa Benčić. Pa evo, ja se na kraju želim zahvaliti svim građanima i građankama koji su jučer izašli na izbore, naravno posebno onima koji su nama dali glas i to ogromno povjerenje koje smo dobili u Gradu Zagrebu, i koje mi zaista uzimamo kao veliku, veliku odgovornost. Jer znamo da odgovornost u pristupu i načinu rada koji ćemo pokazati u Gradu Zagrebu se ne tiče samo građana Grada Zagreba, nego može zaista pokrenuti veliki val promjene u cijeloj Hrvatskoj. I tome se nadamo i zaista obećamo da ćemo se na tome itekako truditi. Da ili ne, imate li ambiciju biti premijerka? Ne, nemam takve ambicije. Nemate takve ambicije. Gospodine Bačiću, vaša riječ. Pa evo, ja bih se složio da su građani pobjednici jučerašnjih izbora, ali građani su u demokraciji, odnosno birači su vrhovni arbitar. Oni su jučer odlučili da je Hrvatska demokratska zajednica pobjednik jučerašnjih izbora. To nam je vrlo važno. Naime, pred nama su 3 godine, kad pretpostavljam da izbora neće biti prema rokovima, i u te 3 godine vlada je dobila i Hrvatska demokratska zajednica jasan vjetar u leđa da pokrene još reforme koje nas su pred nama i da nakon ove krize kroz koju se nosimo uputimo i usmjerimo Hrvatsku u pravom smjeru. Hvala vam lijepa svima što ste bili naši gosti. Sretno svima u obavljanju novih ili starih dužnosti. Hvala vam lijepa. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili s nama večeras. Do 2024. nemamo izbora, a onda europski, pa parlamentarni, pa predsjednički, sve u jednoj godini. Do tada vjerojatno smo mirni. Hvala vam lijepa.